Kako je prekomjeran uvoz piva nanio ozbiljnu materijalnu štetu domaćoj proizvodnji, Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine neće donijeti nikakve zaštitne mjere u okviru CEFTA sporazuma kako bi se zaštitila domaća proizvodnja i radna mjesta, kazao nam je Edin Ibrahim Pašić, predsjednik grupacije pivarske industrije Bosne i Hercegovine i direktor Bihaćke pivovare. I dalje, dakle, bilježimo rast uvoza piva i dalje, znači, pad proizvodnje piva u Bosni i Hercegovini. Proizvođačka industrija u proizvodnji piva pokušava zadržati radna mjesta koja sad ima, a o nekakvim proširenjima, zapošljavanjima novih ljudi, otvaranjima novih radnih mjesta ima ni govora, dok god država u stvari više koristi uvozničkom lobiju nego domaćoj svojoj vlastitoj proizvodnji, nažalost. Pivari su tražili od države uvođenje zaštitnih mjera jer je uvoz piva u prošloj godini dostigao 60% ukupne prodaje piva u Bosni i Hercegovini, ali su dobili negativan odgovor. Između ostalog, Ibrahim Pašić je naglasio da će sve to imati za posljedicu smanjenje prihoda budžeta, ali i pad potrošnje i životnog standarda. Zahtjev kojeg smo podnijeli 2007. godine u dokazivanju prekomjernog uvoza piva, koji je evidentan sa 60 do 65% zavisno od tarife, tarifne oznake, se bilježi, dakle, sadašnje stanje u Bosni i Hercegovini. Proizvodni kapaciteti domaćih BH pivovara se koriste svega sa nešto preko 30% kapaciteta. Dakle, ovih 70% neuposlenih kapaciteta, u stvari je to sve neuposlenost i nemogućnost upošljavanja novih ljudi i otvaranja novih radnih mjesta. Iako statistike pokazuju da se više uvozi nego izvozi, mišljenja ljubitelja piva su podijeljena. Da li pijete pivo i koje, uvozno ili domaće? Domaće. Zašto? Pa ukusnije. Pa domaće je najbolje uvijek pivo. Da li je veća potražnja za pivom domaćeg, odnosno našeg tržišta ili stranog uvezenog? Stranog. Zbog kvalitete, ja sigurno. Za razliku od Bosne i Hercegovine, Srbija uvozi čak manje od 5% ukupne potrošnje piva, Hrvatska manje od 10%, a Francuska, koja je poslije Bosne i Hercegovine drugi uvoznik piva u Europi, uvozi 25% ukupne potrošnje piva. Da bi sebi učinili bolje, domaći pivari trebaju procent od 65% okrenuti u svoju korist, pa umjesto da uvoze, pivo u toj količini trebaju izvoziti. Kad bi svi radili sa 100% kapacitetom, tada, kako je potražnja piva u Bosni i Hercegovini vrlo velika, i tada bi čak ostalo prostora za ovaj uvoznička piva da se nađu na našem tržištu. Iako Ministarstvo vanjske trgovine ne vidi ništa sporno u tome što 60% tržišta piva u Bosni i Hercegovini drže stranci, pivari nastavljaju borbu za zaštitu domaće proizvodnje piva. Iz grupacije pivarske industrije Bosne i Hercegovine ističu da bi negativan ishod ove borbe doveo u pitanje opstanak same pivarske industrije i ugrozio živote više hiljada građana čija egzistencija od nje zavisi.